Istražili smo pada li prodaja voća i povrća na Zaprešićkoj tržnici. Zbog straha od zaraze bakterijom Escherichia coli, u Hrvatskoj je prodaja povrća pala za 80%. Provjerili smo je li ovaj trend prisutan i u Zaprešiću, te jesu li prodavači voća i povrća snizili cijene. Pala je prodaja, cijene su pale isto jako dosta. Slabo ide, mada je naša proizvodnja, manje više je naše. Imamo nešto voća uvoza, ovo je sve domaća, ali sve jedno je slabije ide. Je, zbilja bakterija je izmišljena, samo da se ne prodaje španjolska roba, da Švabi svoje prodaju. Prodaje domaće robe raste. Pala je prodaja jer nema mušterija, a nema mušterija radi drugih razloga. A jeste zbog toga snizili cijene? Pa moramo, jesmo. Većina građana vjeruje u zdravstvenu ispravnost voća i povrća sa tržnice, no skeptični su prema onom iz trgovačkih centara. Koga? Escherichia, nema Escherichia, za nas nema. Di vam je Escherichia? Ja ne poznam Escherichiju. Ne kupujem ništa. Zato što je skupo ili za zbog Escherichia? Zbog toga. Zbog ovog. Escherichia. Da, tako je. Neko je to nešto proturio i da bi se narod zarazio i da ima straha od svega. Ja svaki dan kupujem i voće i ovo i povrće jedem, jer sam sad stara da uzmem malo dok ima voća i povrća. Ništa se ne bojim. Sam uzgajam sve. I ne kupujete? Ne kupujem, vjerujem da je zdravo. Odgovor smo pokušali pronaći kod sanitarnog inspektora, no davanje takvih informacija nije u njegovoj nadležnosti. Pitanje smo uputili i nadležno ministarstvo poljoprivrede, no do sada se nisu oglasili odgovorom. Udruga AUKU Outsider organizira peti Outsider Fest, koji započinje u petak 10. lipnja u 21 sat koncertom bendova Pankras i No More Idols, a sljedećeg dana nastupit će bend Lost Oscars. Program će se svakodnevnim događanjima u prostoru udruge nastaviti i tijekom idućeg tjedna. 11. lipnja na pomoćnom stadionu nogometnog kluba Inter Zaprešić održat će se turnir u američkom nogometu u organizaciji kluba Zaprešić Saints. Trajanje turnira predviđeno je od 13 do 20 sati, nakon čega je organizirana zabava uz DJ-a, jelo i piće. Centar za mladež Zaprešić od 27. lipnja do 28. kolovoza organizira Ljeto u Zaprešiću. Program obuhvaća brojne radionice na koje se mogu prijaviti osnovnoškolci kako bi kvalitetno proveli vrijeme školskih praznika. Prijave se zaprimaju do 10. lipnja u osnovnim školama ili u Centru za mladež. 10. lipnja u 19 sati u galeriji Razvid bit će otvorena 20. izložba likovne radionice crtanja, slikanja i modeliranja. 10. i 11. lipnja održat će se drugi projekt Žena zna u organizaciji Žena HSS-a Hrvatsko srce. 10. lipnja u gradskoj vijećnici u 19 sati predavanje će održati Marija Ledinski-Janić. 11. lipnja u Vršilnici u Novim dvorima s početkom u 18 sati bit će predstavljeni izložbeni radovi, kreativnost, hobi, osobitosti žena našeg kraja uz kulturno-umjetnički program. 11. lipnja u maloj dvorani Pučkog otvorenog učilišta Zaprešić u 19 sati održat će se završna priredba polaznika tečaja sintesajzera. Hrvatska stranka prava dr. Ante Starčević 11. i 12. lipnja povodom Dana oružanih snaga u Zaprešiću organizira malo nogometni turnir na igralištu srednje škole Ban Josip Jelačić. Prijave za sudjelovanje zaprimaju se do 9. lipnja, a prihod od turnira namijenjen je liječenju Nikole Vidaka.